Igrali smo protiv jedne jako agresivne ekipe i nismo se baš na to uspjeli prilagoditi u prvom poluvremenu. Jako mlada ekipa i nije uopće iznenađenje ovo što smo napravili do sada u prvenstvu. Ali Zula nas je upozorio neke stvari u poluvremenu i mislim da smo malo snažnije izašli u drugom poluvremenu i priveli ovu utakmicu u kraju u našu korist. Gode situacija u ABA ligi na vrhu 9-2 omjer nakon 11 kola? Pa sigurno da je, ali to nije još ni pola lige, vidite da se druge ekipe isto uigravaju, tako da lijepo je biti na vrhu, ali trebamo tamo i ostati. Što ovaj čestitao bi ekipi CDVT na zasluženoj pobjedi. Ovo je naše drugo poluvrijeme najlošije u svih ovih oko 10-11 utakmica, znači govorimo o drugom poluvremenu. Apsolutno nismo ispoštovali ono što su se dogovorili. Tu je problem glava, znači ovi igrači su mladi i ne mogu jednostavno istrpiti sve okolo što se oko njih događa i pali su sa koncentracijom drugo poluvrijeme. Zovu smo ekipi CDVT-a da se razigra iz polu kontri, što je njihovo najjače oružje, i tu smo primili 5-3 iz polu kontri u trećoj četvrtini, tu se prelomila utakmica. Znači u sve ove druge stvari, 19 izgubljenih lopti, 8 penala, katastrofalna šut za 3, što je naše inače jače oružje. Odličan rezultat kako smo igrali drugo poluvrijeme. Malo je ružno to reći, ali kako smo igrali drugo poluvrijeme, ima zadovoljan sam sa minus 14. Dobro večer svima. Moramo biti zadovoljni s pobjedom. Mislim da smo ovu pobjedu ostvarili prvenstveno jednim obrambenim dobrim učinkom. Iako sigurno da nam je falilo te brzine i tečnosti u igri, pogotovo u napadu. Međutim, ovo je takav period sezone gdje je energetska potrošnja malo veća i gdje imamo problema da pratimo ritam u kojem ste nas navikli gledati veći dio sezone. Puno, puno veći ritam nego što je bila ova utakmica. Međutim, isto tako igrali smo protiv protivnika koji zaslužuje svaki respekt. Njegovi rezultati to govore. I mislim da su dečki shvatili ozbiljnost utakmice maksimalno i to pokazali na terenu. Za nas jedna važna pobjeda. S obzirom na stanje, morao sam dozirati minutažu i mislim da imamo tih 10 igrača koji rotiramo i koji moraju biti spremni za učinak svakoj utakmici.